Psi za starije osobe nevjerojatno su dobri za zdravlje vaših najmilijih. Zašto? Dokazano je da posjedovanje psa smanjuje stres, snizuje krvni tlak, čine ljude sretnijima, smanjuje osjećaj samoće i depresivnosti, te potiču starije da se kreću i budu zdraviji. Dakle, svakako predložite starijima da nabave pse. Koje? Prije nego krenemo s listom, pozvam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. U nastavku otkrite top 10 najboljih pasmina pasa za starije osobe. Na 10. mjestu nalazi se Labrador Retriever. Labrador Retrieveri poznati su kao izuzetno prijateljski psi koji obožavaju pomagati ljudima. Oni su jednostavno obiteljski psi koji vole ljude i ljudi vole njih, ali imaju i oni kakvu manu. Ako ih nabavite svojim starijim članovima obitelji, znajte da će morati biti malo aktivniji jer su oni energični psi. Na 9. mjestu nalazi se Pomeranac. Posebni i prekrasni Pomeranci su psi koji obožavaju svoje vlasnike i neprestano ih žele zabavljati. Oni su izuzetno prijateljski, druželjubivi i vlasnici diljem svijeta ih naprosto obožavaju. Ove predivne kućne ljubimce posjedovali su Mozart i Michelangelo, a zasigurno ih žele i vaši najmiliji. Što mislite? Ipak nabavite ove ljubimce starim osobama ako imaju viška vremena, jer Pomeranci vole duge šetnje i igru, te je njihovo krzno potrebno češljati i održavati. Na 8. mjestu nalazi se Velški Korgi. Velški korgi su psi posebnog i preslatkog izgleda, ali i dobrih osobina za starije osobe. Kojih osobina? Oni su obiteljski kućni ljubimci koji su poznati po svojoj ljubavi i inteligenciji. Također aktivniji su psi i vole čuvati i patrolirati po svojem teritoriju, ali žele se i maziti. Na 7. mjestu nalazi se Bišon. Bišon je uvijek sretni mali prijateljski pas koji će se prilagoditi svakome. Također oni ne trebaju puno fizičke aktivnosti, slabo se linjaju i jedini nedostatak im je da zahtijevaju više brige s prekrasnom dlakom. Na 6. mjestu nalazi se Havanski Bišon. Havanski Bišon je druželjubivi mali pas koji naprosto žudi za pažnjom. Oni će uvijek raspoložiti starije osobe kojima je potrebno društvo i uz to bit će im nježni i prijateljski mali prijatelji. Na 5. mjestu nalazi se Bostonski Terijer. Kao što sam već puno puta spomenuo u videima, Bostonski terijeri imaju epitet američkog džentlmena, što je sasvim opravdano jer su odlični mali psi. Oni se dobro slažu sa svima, vole obitelj, početnike, umirovljenike i jednostavno će se prilagoditi svima. I po prirodi su nježniji i tiši psi koji nikome ne žele raditi probleme. Na 4. mjestu nalazi se Shih Tzu. Shih Tzu je jako dobar i ljubazan kućni ljubimac kojeg obitelji i starije osobe naprosto obožavaju. Zašto? Radi se o malim psićima koji nisu previše energični, obožavaju sve, te se lagano prilagođavaju životu u stanu i kući gdje i preferiraju živjeti. Na 3. mjestu liste najboljih pasmina pasa za starije osobe nalazi se američki Cocker Spaniel. Američki Cocker Spanieli su posebni i veseli psići koji će raspoložiti sve članove obitelji, a posebno starije, i upravo zato su odličan izbor za kućnog ljubimca. Oni žele ugoditi svima, društveni su i pametni, ali ipak zahtijevaju malo više fizičke aktivnosti kako bi ostali zdravi. Na 2. mjestu liste najboljih pasmina pasa za starije osobe nalazi se francuski buldog. Francuski buldog posjeduje dobre karakteristike za život u kući, stanu, idealan je za početnike. Također oni vole biti u centru pažnje, nisu zahtjevni i zahtijevaju jako malo brige, idealno za starije osobe, zar ne? Da skratimo, radi se o skromnim psima. I najbolji psi za starije osobe su psi pasmine Pudol. Pudol je idealni kućni ljubimac za starije osobe. Zašto? Ova pasmina nalazi se na većini pozitivnih ljestvica pasa jer se radi o izuzetno nezahtjevnim, tolerantnim i inteligentnim psima koji će se prilagoditi svakome. Također prijateljski su prema svima i obožavaju svoju obitelj, idealno zar ne? Hoćete li nakon svega predložiti svojim roditeljima, djedama i bakama da nabave pse? Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!